Pa ova sjednica Opskog vijeća, znači primjetno je, znači kroz vijećka pitanja, da pomalo, znači, ono što vijećnici traže, da se nešto i realizuje, stvaraju se, znači, vijećka pitanja. Meni je drago da nas, znači, da prijedlog SBB-a koji je bio od prošle sjednice Opskog vijeća, predsjedavajući iznio, znači, što je došlo do realizacije, mislim da ćemo raditi još više da damo malo kompletnije i bolje odgovore na vijećnička pitanja kao načelnik sa službama, znači kompletno ovaj javni sektor koji znači odgovara potrebama općine Bugojno. Sjednica sa dnevnim redom, znači bila su dva statuta, ova tačka što se tiče javne bolnice, znači javna ustanova bolnica Bugojno. Povukao sam iz razloga zbog toga što nisam bio na kolegiju i mislim da treba paralelno ići odluka i sam statut, znači javni ustanovi opća bolnica Bugojno. Vjerujem da će kod ovog sljedećeg vijeća dobiti potrebnu većinu i da će jednostavno ići u proceduru da jednostavno i ova ustanova znači, radi u skladu sa zakonskim propisima. Što se tiče ostalog dnevnog reda, vijećnici imaju pravo znači, da obrazlažu znači, sve tačke dnevnog reda. Ja vjerujem da ovo općinsko vijeće, kazao sam to i prije, i danas govori ima jedan veliki potencijal i mislim da u ovom i narednom periodu da će jako puno toga moći uraditi. Vidite, evo, zahvaljujući općinskom vijeću i meni kao načelniku, predsjedavajući bio na jednodnevnom izletu naših privrednika, želimo da i tu postignemo još više, da zanovimo skupštinu našeg udruženja privrednika, Agencija za lokalni razvoj će donošena odluka, znači da i ona u narednom periodu javni poziv da se raspiše i sve ono ide u nekom pozitivnom pravcu, kako već kronisati sve ove dosadašnje, hajmo reći, u zahtjeve, rad koji smo imali, ja vjerujem u 17. i 18. godini da će Bugojno imati jedan znatan napredak u čitavom razvoju, u svim segmentima kako poboljšati ekonomsku sliku grada Bugojno. I evo, na kraju želim, pošto su ovo svečani dan, praznični dan za općinu Bugojno, 20. maj je dan općine Bugojno, pozivam svoje Bugojanke i Bugojance, svoje sugrađane, bez obzira na naše neke replike, neke priče, imamo jako puno kulturnih i sportskih dešavanja, da to popratimo ako Bog da i da na neki način, evo, kažemo da ipak jesmo mali centar, mali pomalo regionalni centar svih ovih dešavanja, pogotovo kulturnih i sportskih. Evo, ja ću spomenuti samo karakteristiku dva sportska događaja koja se desila, znači ova dva dana. Imali smo u subotu jednu 19. takmičenje karate kup, Open Bugojno, znači gdje vjerovatno dogodnje ako Bog da na 20. Openu imat ćemo jedno državno prvenstvo ili čak neko drugo prvenstvo, da li je to kantonalno ili je više ili balkansko, evropsko. Juče smo imali državno prvenstvo u tekvandovu, sve opet u sklopu dana općine i evo na kraju sam ponosan, mislim da ovdje mogu nagovijestiti ako Bog da i naš nogometni klub Iskra. Vjerujem ako Bog da će u narednom periodu krenuti stepenicu više i da ćemo se vratiti u federalnu ligu. Pa pozivam naše sugrađane, sve ovo što se dešava, znači kroz proturukomet, košarka, borlačke vještine, stolni tenis, šahovski turnir koji će biti povodan dana općine, ove manifestacije, da ih popratimo i da napunimo naše sale, da napravimo kako mi 20, oko Boga da na našem platovu, bili na smotri, znači folklora, kako mi na neki način ova dešavanja koja pomalo nas nekad odvajaju nekih finih prilika. Vidite, 20 godina naše vokalne ansambla, prepuna sala ljudi koji su došli, podržali. Znači to puno. Bugojno ima ono svoju tradiciju, pa kažem, općinsko vijeće, izvršna vlast, pomoć viših nivoa vlasti, idemo u jednom finom pravcu da Bugojno bude na onom mjestu koje to zaslužuje.